Do kraja mjeseca Hrvatski centar za razminiranje, zahvaljujući donaciji grada Osijeka, krenut će s pretraživanjem i razminiravanjem melioracijskih kanala u Tenji i Tvrđavici. Kad govorimo o Tenji, u pitanju je 107.148 metara, a kad je u pitanju Tvrđavica Podravlje, u pitanju je površina od 7.962 metra kvadratna, što je sve skupa 115.111 metara kanala, jer upravo to su prioriteti koji će nam pomoći da površine ne plave kad ih razminiramo. A ako budu vremenski uvjeti dozvoljavali, mi očekujemo već u 11. mjesecu da se starta i da se proces što prije završi. Značaj ovog ugovora i ove donacije nije samo u financijskim sredstvima, već je i u odlučnosti grada, gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom, dakle odlučnosti gradske uprave da ubrza rješavanje minskog problema na području grada. I podatak ili činjenica, dakle, da je grad Osijek, na području grada Osijeka od svih gradova i općina u Republici Hrvatskoj imaju minski problem do sada najviše učinjeno, sad smo sigurno dijelom se odnosi i na odlučnost gradske uprave da ubrza taj proces. U 4,5 godine u Osijeku je razminirano onoliko koliko je otprilike još ostalo minski sumnjivog područja, a to je 9,8 četvornih kilometara. Značilo bi to, ukoliko se nastavi ovim tempom, da će grad Osijek biti čist od mina za 4 do 5 godina. Istaknuto je i kako je grad Osijek učinio do sada najviše za razminiranje, ali i najavljeno kako se u rješavanju toga problema mora više uključiti država, te da se dio novca očekuje iz europskih fondova.